Glava 12. Opet mi dođe riječ gospodnja govoreći: Sine čovječi, usred doma odmetničkoga sjediš, koji ima oči da vidi i ne vidi, ima uši da čuje i ne čuje, jer su dom odmetnički. Zato ti, sine čovječi, spremi što treba za seobu i seli se obdan na njihove oči i iseli se iz svojega mjesta na drugo mjesto na njihove oči, ne bi li vidjeli da su dom odmetnički. I iznesi stvari svoje kao kad se ko seli obdan na njihove oči, a sam iziđi uveče na njihove oči kao oni koji se sele. Na njihove oči prokopaj zid i iznesi svoje stvari. Na njihove oči digni na ramena i iznesi po mraku. Lice svoje pokrij da ne vidiš zemlje, jer te dadoh da budeš znak domu Izraelovu. I učinih tako kako mi se zapovjedi. Stvari svoje iznesoh obdan kao kad se seli, a uveče prokopah zid rukom i po mraku iznesoh na ramenima noseći na njihove oči. A ujutro dođe mi riječ gospodnja govoreći: Sine čovječi, reče li ti dom Izraelov dom odmetnički što radiš? Reci im: Ovako veli gospod, gospod, ovo je breme za kneza koji je u Jeruzalemu i za sav dom Izraelov što je ondje. Reci: Ja sam vam znak, kako ja učinih, tako će im biti. Preselit će se i otići u ropstvo. I knez koji je među njima, noseći na ramenima po mraku, će izaći. Oni će prokopati zid da iznesu. On će pokriti lice svoje da ne vidi zemlje očima. Ali ću mu razapeti mrežu svoju i uhvatit će se u zamku moju i odvešću ga u Babilon, u zemlju Haldejsku, ali je neće vidjeti, a on je će umrijeti. I sve koji su oko njega, pomoćnike njegove i svu vojsku njegovu, rasijaću u sve vjetrove i izvučiću mač za njima. I poznaće da sam ja gospod kad ih rasijem po narodima i razaspem po zemljama. I ostavit ću ih nekoliko ljudi koji će ostati od mača i od gladi i od pomora, da pripovjedaju sve gadove svoje među narodima u koje otidu. I poznaće da sam ja gospod. Opet mi dođe riječ gospodnja govoreći: Sine čovječi, hljeb svoj jedi prezajući i vodu svoju pij drkčući i brinući se. I reci narodu zemaljskom: Ovako veli gospod, gospod, za stanovnike Jeruzalemske, za zemlju Izraelovu. Hljeb će svoj jesti u brizi i vodu će svoju piti prepadajući se, jer će zemlja opustjeti i ostati bez svega što je u njoj za bezakonje svih koji žive u njoj. I gradovi u kojima žive opustjeće, i zemlja će biti pusta, i poznaćete da sam ja gospod. Opet mi dođe riječ gospodnja govoreći: Sine čovječi, kaka je to priča u vas o zemlji Izraelovoj što govorite? Protežu se dani i od utvare neće biti ništa. Zato im reci: Ovako veli gospod, gospod, ukinut ću tu priču i neće je više govoriti u Izraelu, nego im reci: Blizu su dani i riječ svake utvare. Jer neće više biti u domu Izraelovu zaludne utvare ni gatanja kojim se laska. Jer ću ja, gospod, govoriti i što rečem, zbit će se. Neće se više odgađati, nego za vašega vremena dome odmetnički reći ću riječ i izvršit ću je, govori gospod, gospod. Opet mi dođe riječ gospodnja govoreći: Sine čovječi, gle, dom Izraelov govori: Utvara koju taj vidi, do nje ima mnogo vremena i za daleko vrijeme taj prorokuje. Zato im reci: Ovako veli gospod, gospod, neće se više odgađati ni jedna moja riječ. Riječ koju rečem, zbit će se, govori gospod, gospod.